Bila je to godina vatrnog konja. Pod vladavinom cara Sintijana, mnogo prije nego su se rodili pradjedovi vaših pradjedova. Bilo je to vrijeme provala barbarskih plemena koje je vodio okrutni Malakan. Bilo je to vrijeme kada je narod molio za junake. Samo Boutaj, zar nije veličanstveno? Ovo je priča o najpoznatijoj junakinji svih vremena, hrabroj Mulan. Rođena je u malom selu, u seoskoj obitelji. Ništa nije ukazivalo na ono što je budućnost namijenila. Ili možda ipak je. Tek sitnica dvije. Mulan, molim te, prestani gubiti vrijeme bezvrijednim stvarima. Nisu bezvrijedne. Znanje borbenih vještina može koristiti ma što u životu radio. Naučiš što je ravnoteža, izdržljivost i brzina. Mulan! Oprosti, nije bilo namjerno. Nikada i nije! Kako ćeš ikada naći muža? Koji muškarac želi neposlušnu, tvrdoglavu djevojku koja se k tome ne zna pristojno ponašati? Ti radi po svom, a ja ću po svom. I vidjet ćemo što će se dogoditi. Slavni djede, jesi li siguran da će ih rijeka zaustaviti? Rijeka nam je oduvijek bila najsigurnija obrana. Bubnjevi! Konjica! Za Malakana i pobjedu! Oprezno ti glupa, bubo! Ne, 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 preko rijeke! Vidiš, rijeka jest na štit. Sljedeći!
Šišing, izvješće. Prinče, na tisuće ih je i uz njih su ose. Car je srce svoga naroda. Mislim da se moraš vratiti u utvrdu, na sigurno. Gdje su tvoje sluge? Kendu! Ovdje sam, gospodine. Anhao! Uvijek na usluzi. Morate s mjesta odvesti cara na sigurno. Mogu, moj priče. Što treba? Ništa, što ti trebaš? Ne gubite vrijeme, barbari su na vratima. Požurite! Požuriti s njim. Ne zadirkuj me! Ti meni zadirkuješ crbime. Ja, nije važno, samo idite. Doviđenja, dragi moj. Vidimo se kada otjeraš te strašne barbare iz našeg carstva. Strijelci spremni! Nišani! Prižem 100 na sat! Neka bude 120! Tamo! E, nišani! Pali! Nemojte misliti da ste nas pobjedili. Rat je tek počeo. Natjerajte ih da trhte i mole za milost. Neka padnu ničice od straha. Neka ih moj teror zaslijepi. Mjesta za najglomaznijeg Malakana. Malakan, najhrabri! Malakan, jedan odvrčiv! Najblatni? Putaj! Trebao sam te ostaviti da istrojiš u smeću gdje sam te i našao, ti beskorisni prljavi lopove! Ali, gospodine, ako smijem reći, to vam daje poseban šarm. Neustrašivi tiranin gazi svoje neprijatelje u blatu. Zaveži i puži. Da, svakako najveličanstveniji, najzajedljiviji, Malakan, najdivniji, najsjajniji, najohvrloji, pete zini, daj ne golim. Barbari su prešli rijeku. Carstvo je napadnuto. Njegovo carsko visočanstvo naređuje da se svi sposobni muškarci odmah jave u vojni stožer. Morate čuvati jedni druge dok me ne bude. Ali ti si bio u carskoj vojsci, a tvoje rane to i dokazuju. Dosta, kćeri. Jivu, donesi moje oružje. Nije u pravu, gospodine. Niste više onaj mladić koji se borio ovim oružjem. Car zove i ja moram ići. Ali ti si prestar. Neka drugi idu.
To mi je dužnost. Zar bi ti dozvolila da naše selo pokore barbari? Ali oče... Dosta, Mulan. Nemam sina da me zamijeni, stoga moram ja ići. Odlazim ujutro. Daj, pokušat ćemo ga ujutro urazumiti. On je u pravu. Čast naše obitelji ne smije doći u pitanje, kao ni obrana sela. Ne smijemo iznevjeriti cara. Mene nećeš prevariti, mala. For honor, for country, I'm told to keep my place. To stay here, to wait here, it's more than I can face. But in my father's mind, the daughter stays behind. I don't know why, but that's what I must do. Every morning the light shone through. Now by heaven's design, there's a harsh winter breeze that has changed all I thought I knew. For honor, for country, because I love this land, I'll fly now or die now. He's got to understand. The time has come to fight for what I know is right, and I'll fight to do what I must do. I'm ready to do what I must do. Negamo, Mulan. Jivu, ne pokušavaj me zaustaviti. Služio sam ti oca kad je išao u rat, sad ću služiti tebi. Hvala ti, Jivu. Osim toga, Mulan, ne želim biti ovdje kada tvoj otac otkrije da si nestala. Brzo. Gdje je taj glasonoša? Stigao je Zhang Zheng. Što se događa? Je li princ živ? Je li u redu? Princ je dobro, ali uljezi su stigli sve do podnožja planina. To se mora zaustaviti. Kako se koja bojna ustrojava, šaljite na bojišnicu i to odmah. Odlazi! Sve je tako golemo. Zato tvoje srce mora se to prerasti, Mulan. Kako ću se zvati? Sigurno niti jedan vojnik nema ime Magnolina cvijeta. Kad bi ih imali, bojišnice bi ljepše mirisale. Vojnik hura. Ne, hura. Kutko? A jesi li gluha? Hura znači pobjedu. Bićeš vojnik hura. Aha. Ma ne aha. Hurra, razumiješ? Ovamo. Vojnik hurra javlja se na dužnost. Pristupi vodu, hurra. Idemo u bitku. Živo, zar ne, kompa? Ha, očvrsnut ćeš ti. Da, hoću reći da. Hitna poruka za cara. Što je? Princ se hrabro borio, ali naši su gubici golemi i barbari su nas pogurali u planine. Beznadno je. Propali smo. Očito je, stari načini više ne vrijede. Kaže se,
Najbolji način vojevanja je napad na neprijateljske planove. Moram znati njihove planove. Još si tu, Zanzeng. Rekao sam da trebam još podataka. Nestani! I to je sve. Nema hvala. Nema ništa. Ja sam carske krvi, a ne jedan od njegovih seljaka novaka. Kako se usuđuje sa mnom tako postupati? Priznanje za tvoju osobitu hrabrost i vjernost caru, imenujem te vojniče Hura kapetanom voda bijelih krizantema. Ustani, kapetan. Hura! Hura! Je li to moguće? Pa nas je bilo i po 10 na jednoga. Trebalo je biti nemoguće. Nezamislivo. Nevjerojatno. Da ne kažem uvredljivo. Za sve je kriv onaj Gusjenića vratnik. Onaj koji je pojao vojsku kad nam je pobjeda već bila u člancima. On ih je hrabrio. Treba ga zgnječiti. Zgaziti, smrviti, ubiti. I u toj vojsci mora biti netko tko je spreman izdati tog vojnika. Ili princa. Ili obojcu. Možda ubijemo dvije muhe jednim udarcem. Pa da. Nađi izdajicu, Botaj. Ništa mi tako ne može uljepšati dan kao izdaja. Imam posebnu misiju i trebam dva dragovoljca. Uvijek možete računati na mene, veliki prinče. I na mene. Ti si ponos svojih predaka i svoga cara. Ovo mi izgleda kao izviđačka zabava. Što ti misliš, ha? Ja mislim da sam našao dva špijuna. Šef će biti zadovoljan što je dobio dva carska ljigaca za razgovor. Sad! Da, jesam. Moje ime je Mulan. Tako znači dvije djevojke moraju istrebiti tri horde ratnika. Kakva bi to strašna priča bila. Šta da što ne smijem nikome reći? Znači, čuvat ćeš moju tajnu? A naravno! Pazi! Moramo požuriti i upozoriti princa. Balagan, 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 balagan.
pravi signal. Za ulizivanje. Da, veliki kane. Brže, preko rijeke! Možda su danas i pobjedili, ali drugi put to zadovoljstvo im neću priuštiti. Signal, kapitane Hura! Predajte se u ime cara. Briljantan plan. Odlično izveden, kapetane Hura. Zadivljen sam. Hura! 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 O, veličanstveni kane, gospodaru svih opsjena, našao sam ono što trebaš, izdajicu. Kako gruba riječ, Botaj. On je samo mudriji od svojih glupih suboraca. Čuj me dobro što ću ti reći, moj novo nađeni prijatelju. Služi me dobro i dobit ćeš nagradu dostojnu carstva strašnog mala kana. Da. Nikada ne napadajte prvi kad ste malobrojni. Čekajte, pronađite način i unesite razdor među neprijatelje, onda napadnite. Razbite njihove prve bojne redove, nađite lažne informacije, namamite ih i odvucite im pažnju. Ali isto to očekujte i od njih. Kapitane Hura, treba im to odmah! Sada? Pa to je ono što znači odmah, dođi! Što je? Mislila sam da te princ šalje po mene. Ne, nešto bolje. Nećeš vjerovati, zaljubila sam se. Xing Xing, mi smo usred rata. Znam, nije li to prekrasno? A tko bi pomislio da ću ovdje nekoga naći, a još k tome i princ? Nije valjda princ. Mama, ne on. On misli samo na rat. Ne, ovo je netko mnogo ljubazniji. I u stvari, on gori od želje da te upozna. Nisi mu valjda rekla da sam djevojka? Ne, ne. Samo sam mu mnogo pričala o kapitanu Hura. Mislim da je ljubomoran. Ljubomoran na mene? Aha. Jedva čekam da ga upoznaš. Dopustite da vas upoznam s carskim glasonošom, princom Zhang Zhengom. Nemaš pojma koliko sam dugo čekao ovaj trenutak. Ne, pusti me! Što mi radiš? Stani! Vrati se! Hvala na pomoći, draga! Podijelit ćemo nagradu! Kome cijeni? Mala Kanu. Mala Kanu? Zar nije lijepo što mi je Xing Xing pomogla? Ne vjerujem ti. Prevario si ju. Ona me nikada ne bi izdala. A ti ćeš ostati bez ičega, izdajice.
možeš mi pobjeći. A kad umreš, kad će biti još zadovoljniji, a i meni će biti mnogo lakše. S Bogom, kapetane! Mislim da sam ovim potrošila svu svoju životnu sreću. Osjećam se tako čudno. Što mi se to događa? I onda je Zangzeng zgrabio kapetana i odletio. Znaš li kamo je odveo kapetana? Spominjao je nekakvu nagradu. Mislim da radi za mala kana. A ti si mu pomogla. Pa nisam znala. Gubi mi se Sočiju prije nego što ti dam odrubiti glavu za izdaju. Gubi se odavde. Strašno će mi nedostajati njegova umješnost. Ali mi moramo dalje i bez kapetana. Obećajem ti, Mulan. Pronaći ću te. Vidjeti Kana, nosim važne vijesti. Njegovu smrdljivost Kana ne smije se smetati. Možeš meni reći? Reci Malakanu da sam sredio neprijatelja. Kapetan Hura ispustio je svoju gusjeničavu dušu. Moj plan je uspio. Uspio je! Oh, who's the greatest vermin? The creepiest guy. Mother worms are squirming when they see him as a guy. I'm proud to be confirming they call me Bogai. Though I'm not one to brag yet, it's hard to deny. Was one precocious maggot, but now I'm super fly. Yeah, it's my burden, so I drag it. They call me Bowtie. Picked the caterpillars and stole their precious lands as Malakan's number one target. I'm not one of his killers, but I'm his two right hands. Without me, he'd just be a bug. Don't mean to come up preaching, but how can I lie? Without me as their leechie, these stupid beetles would die. Oh, who's that cootie cutie with terror in his eye, who steals and loots the booty and makes the slug bait cry? Yes, who's that thing of beauty? They call him Bowtie. Moćni, o, zločudni Malakane, naš briljantan plan radi, nema više kapetana. Ubaj! Udrite u bublje! Thank you.
Ne činimo to samo zbog sebe, već za cijelo carstvo. I u spomen hura kapetana. Za cara i hura kapetana! Naprijed! Prijeći na pobjedničku stranu u pravi čas. Naredi pokret! Gubimo. Smije li netko ko samo što nije pojeden pitanjem odgovoriti na moju naredbu? Aje, naprijed, počnite borbu, vi glupavi mravci! Prinče! Oni stalno prodiru. Trpimo strašne gubitke. Naredi povlačenje. Znam da bi kapetan Hura imao bolji plan, ali... Igrati se. Nisam ja tvoja igračka. Prince povlači. Kad bi bar Mulan bila ondje. Sve to moja krivica. Moram je pronaći. Kandu, ti smo tuči su beskorisni bez carske mudrosti. Bolje biti mudar nego bogatan, a mudrost ne možeš nikad izgubiti, razumiješ? Čemu sam mudrost ako moram spavati na kamenju? Ne, ali mudrost će ti pomoći da ne misliš na hladnoću, razumiješ? Neće, mrzim hladnoću. Dok si ti umotan u svoje pergamente, mene će grijati moji jastoci. A to su carski jastoci, a neki moji jastoci, Dobro, podijelim li malo tvoje mudrosti, neće mi biti hladno. Najvjerojatnije. Izvoliš. Da, baš ti hvala, to mi je jako pomoglo. Hmm.
Ovo je prekrasno. Ali zašto mi se to moralo dogoditi baš sada? Mulan, oprosti. Shing Shing? Poznajem li te? To sam ja, Mulan. Mulan? Otkada se znam, Zen, gotovo strašne su se stvari koliko dogodile. Koliko je prošlo? Što se dogodilo? Prošli su tjedni. Gubili smo bitku za bitkom. Gotovo kao da si ti bila srce bojne. Bez tebe oni jednostavno nisu mogli dalje. Ali ja sam samo gusjenica. Bila sam. Ali što ćemo sad? Oni trebaju svog kapetana i njega će i dobiti. Malakan sprema opsadu. Moramo požuriti. Pomozi mi obući moj oklop. Ovo je teže no što izgleda. I mislila sam da će biti mnogo teže ući nego prije. Krila? Osjećam se kao prepunjeni jastuk. Brzo, smotaj svoje ticala. Sada. Ta-da! Kako ću se ovako obučena spustiti? Jednostavno. Ovako. Je li ti teško? Ne, nemoguće. Jednom sam te se riješio. Ovaj put će to biti zauvijek. Kapetan Hura, pronašao sam kapitana, pomozite nam! Kapetan Hura? Kapetane Hura! Uništite izdajicu! Oružje na gotovs! Ubijte Zanzenga! Žalim zbog svoje odsutnosti, ali vratio sam se. Spreman sam služiti vas do posljednje kapi svoje snage. Kako si odveden protiv svoje volje, hrabri ratniče, želim ti dobrodošlicu. Generale Hura. Hura! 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 Tvoj povratak, dragi generale, uljeva nam novu nadu. Strašno nam je potrebno tvoje vodstvo, srčanost i hrabrost. Hvala vam. Vaš novi general ima jednu malu zamolbu. Oprostite leptirici Shing Shing na ludosti. Bez nje se ne bih vratio na vrijeme. Neka bude. Dođi. Čekate izrada bojnog plana. Gospodaru, živi ste. Sretan sam što te opet vidim. O, promijenili ste se. Više nego što možeš i zamisliti. Ovamo, generale. Moramo razraditi našu obranu. Mirno.
neće prestati sve dok nas potpuno ne unište. Prince! Uklopci si! Predaj sebiću milostiv! Zaista? Naravno da neću, tupane. Na trenutak sam se opasno uplašio. Ne, ja tebi naređujem da se predaš. I to dok sam još dobre volje. Čuti to lažno hvalisanje. Meni se čini dosta stvarno. Paši ne, on je slabašan, pobjedi, problema nema. Izazivam te na dvoboj! Izađi sam! Prihvaćam. Ne, ne smijete. Časno je prihvatiti izazov. Generale Hura, preuzmi vodstvo. Za cara! Potaj! Pusti tajno oružje! Stoji između mene i pobjede! Ha! Spremi se za smrt, malena bubice! Ha! Malakan će se pobrinuti za generala, a ja za tebe. Meni ne možeš pobjeći. Ako me uhvatiš... Pusti me! Znaš li ko sam ja? Lijepi, moja nova igračka. Posljednja želja, generale! Na tebi je da kažeš s Bogom. Sam se.
lako riješiti. Ne možemo pročaskati. Prince Shan, vaši su neprijatelji uništeni. Ustani i pogledaj me. Tko si ti? Ja sam general Hura. Moja me obitelj zove Mulan. Dobro si se našalila s nama, Mulan. O ne, željela sam samo služiti vama. Ne znam što mi se više sviđa. Neustrašivi i meni odani Hura... ili stasita i lijepa Mulan. Onda se razveseli, prinče, jer od danas smo oboje tvoji. My land is a beautiful land, from the hills to the sky and from the sea to the sand. My land holds a beautiful dream. It's a promise of peace in every mountain and stream. And my home is a kingdom, though it's humble and plain. And my heart's in this homeland, so it's here I'll remain. This time is our moment in time. No more rivers to cross and no more mountains to climb. This day, we'll remember this day as the day we could lift our heads and finally say, nepopravljivo, dirljivo. Hurra!